U bolnici si, ali ništa ne brini. Mater ti se uvalila priko veze i bit ću s tobom za vrijeme i poslije operacije. Operacija? Kakva operacija? Vidi ga, još se nije razbudio. Danas će se odraditi transplantacija. Doktor je malo neiskusan, ali ja ću ga voditi kroz cijeli proces. Ti si medicinska sestra. Šta ti imaš doktora voditi kroz proces operacije? Pa nemoj da se neko uči na meni. A čovjek... Milica, iscrpljena od neprospavanih noći i stalne napetosti, napokon priznaje Luci ono čega se do sada bojala i sama izgovoriti, da je situacija s Markom toliko kritična da mu liječnici još uvijek nisu rekli nikakvu prognozu. Dok izgovarate riječi, glas joj podrhtava, a oči joj se pune suzama. U bolničkom hodniku, svjetla su hladna, a tišina gotovo nepodnošljiva. Luka pokušava ostati pribran, ali u pogledu mu se vidi strah. Zna da je Marko uvijek bio borac, no ovaj put sve djeluje drukčije, kao da nisam život više nema strpljenja čekati. U međuvremenu, Goran je potpuno izvan sebe. Panika ga razdire iznutra, a svaki poziv liječnika samo pojačava njegovu tjeskobu. Dok liječnici govore o mogućim zahvatima i čekanju na donora, on se okreće alternativnim rješenjima, istražuje sve što može, od prirodnih lijekova do sumnjivih terapija koje mu preporučuju poznanici. U očima mu se vidi očaj, onaj isti koji tjera čovjeka da vjeruje u čuda, makar i lažna. Na drugom kraju grada, u potpuno drukčijem ozračju, Šima i Vesna promatraju novu situaciju u salonu. Njihovo znatiželjno oko ne propušta ništa, a naročito ne način na koji se Vinko ponaša prema novoj maserki. U svakom njegovom pogledu, u svakom sitnom gestu, vidi se da bio spreman udovoljiti na svakome polju. Njih dvije izmjenjuju kratke poglede, one prepoznatljive, poluironične, koje ne trebaju riječi, sve im je jasno. U isto vrijeme, Spomenka počinje povezivati stvari. Nakon nekoliko neobičnih susreta i čudnih razgovora, u njezinoj se glavi počinje rađati sumnja, možda nije slučajno što se našla u središtu Zovkove priče. Sve više joj se čini da je samo oruđe, sredstvo u njegovoj borbi protiv Stanislava. I dok pokušava razlučiti istinu od manipulacije, postaje svjesna da se u toj igri povjerenja i izdaje više nitko ne može smatrati potpuno čistim. Milica, iscrpljena od neprospavanih noći, stalne brige i osjećaja bespomoćnosti, napokon popušta pred stvarnošću. Sjedi nasuprot Luce u bolničkom hodniku, među zidovima koji već danima odišu mirisom dezinfekcijskih sredstava i tišinom koju povremeno prekida samo zvuk aparata iz susjednih soba. Glasom koji jedva uspijeva zadržati mirnoću priznaje ono čega se do sada bojala i sama pomisliti, da je Markovo stanje toliko teško da mu liječnici još uvijek ne žele reći prognozu. Dok izgovarate riječi, oči joj se pune suzama, a ruke joj drhte. Luka je promatra u tišini, ne pokušava je tješiti, jer zna da u tom trenutku riječi ne pomažu. I njemu je lice napeto, pogled mu bježi prema vratima odjela, kao da se nada da će svaki čas izaći netko s dobrim vijestima. No duboko u sebi, i on osjeća da je ovaj put borba drugačija, teža, neizvjesnija, i da se protiv sudbine možda neće moći tako lako izboriti. Dok se u bolnici odvija drama između nade i straha, Goran prolazi kroz vlastitu oluju. Njegova tjeskoba postaje gotovo opipljiva. Svaki liječnički razgovor, svaki spomen transplantacije, sve više ga gura prema rubu. Umjesto da čeka na službene postupke, Goran se okreće alternativnim rješenjima, pretražuje forume, zove ljude, raspituje se o svemu što bi moglo pomoći, makar i najmanje. Neki mu nude čajeve, drugi savjete o prirodnim terapijama, a on, uhvaćen u očaj, prihvaća sve. U njegovim očima vidi se gubitak kontrole, ali i ona sirova ljudska nada koja odbija nestati čak i kad razum kaže da je gotovo. U međuvremenu, na drugom kraju grada, atmosfera je potpuno drukčija. U salonu, među smijehom i tračevima, Šima i Vesna primjećuju nešto što im odmah zapinje za oko. Vinko, poznat po svojoj šarmantnoj, ali često previše otvorenoj prirodi, odjednom pokazuje neuobičajenu pažnju prema novoj maserki. Svaka njegova gesta, svaki pogled, djeluje kao da se trudi ostaviti dojam, i to ne samo profesionalni. Šima i Vesna razmjenjuju one svoje brze, razumljive poglede koji znače viditi njega. Nasmiješe se, ali u njihovim osmjesima ima više znatiželje nego zabave. A dok se u salonu šire šaputanja, Spomenka sve više tone u svoje misli.
Posljednjih dana sve joj djeluje sumnjivo, Zovkovi pozivi, njegovi slučajni susreti, način na koji uvijek zna previše.